Iznošenje stajališta Kluba zastupnika Socijaldemokrata, poštovanog Erika Fabijanića. Poštovani kolegice i kolege, poštovani predsjedavajući. Svoj današnji slobodni govor posvetio bih 128. Riječkoj brigadi Sveti Vid, čija je obljetnica, 31. godišnjica osnutka, obilježena prošle subote. Brigada nosi ime naziv Svetog Vida, zaštitnika grada Rijeke, no epitet Riječka ne treba poistovjećivati s administrativnim granicama Rijeke, jer su uz Riječane rame uz rame borili su se brojni Primorci, otočani, Gorani, žitelji Riječkog prstena i Liburnije, ali i drugih krajeva Hrvatske. 22. listopada 1991. obilježavamo odluku Ministarstva obrane Republike Hrvatske da se brigadi teritorijalne obrane Rijeka, čije je osnivanje započelo još u kolovozu 1991. dodijeli sadašnji naziv. Prva zadaća postrojbe te godine bila je spriječiti spajanje garnizona JNA iz Klane, Delnica i Rijeke blokadom vojarni na Trsatu, Katarini i Dragi. Padom tih vojarni i osiguranjem povlačenja JNA s riječkog područja postrojba se već početkom listopada prebacuje u Liku. U borbama za Čanak pogiba 5 branitelja, ima ranjenih i nekolicina je zarobljena. Na sam Badnjak 1991. još ih 4 pogiba prilikom topničkog napada na Đački dom u Gospiću. U prve 2 godine rata poginulo je 19 pripadnika 128. U iduće 2 godine 128. prelazi u priču, a njene bojne se izmjenjuju na osiguravanju dijela crte bojišnice u Lici. Početkom 1995. 128. brigada se nalazi na bojišnici istočno od Gospića, te tijekom akcije Bljesak zauzima položaje u Medačkom džepu koje je HV morala napustiti prema međunarodnom dogovoru. Zadaća 128. bile vezivanje neprijateljskih snaga na tom području i time sprječavanje slanja dijela neprijateljskih snaga u zapadnu Slavoniju. Tijekom lipnja i srpnja na crtu bojišnice izlaze prva i treća bojna 128. u kompletnim sastavima, a druga bojna stavlja se u pričuvu od početka lipnja sve do 2. kolovoza 1995. i priprema se za Oluju. U operaciji Oluja brigada dobiva zadaću za napad smjerom Ramljani, Trnavac, Homoljac, Korenica. Nakon napada u zoru 4. kolovoza oslobođena su sva mjesta po pravcu napada, a 6. kolovoza oslobađa i Korenicu, te prva od svih postrojbi operativne zone Gospić izbija na hrvatsko-bosansku granicu i razbija obruč oko Bihaća. Na isti dan, doduše, i ministar branitelja i potpredsjednik vlade, Tomo Medved, isto izbija na hrvatsko-bosansku granicu, ali jednom drugom dijelom granice. Nakon Oluje dio postrojbi se vraća u pričuvu, a dio ostaje pripovan za daljnju operaciju oslobađanja domovine. Nakon potpisa Dejtonskog sporazuma na Sveta tri kralja 96. pripadnici 128. vratili su se svojim obiteljima. U tom slavom, ali krvavom ratnom putu poginulo je 29 heroja. 200-tinjak ih je ranjeno, a 120 ih dan danas ima trajne posljedice, odnosno invalidi su Domovinskog rata. Kad danas ne bi imali udrugu bivših pripadnika ove postrojbe, tko bi mogao ispričati slavni dio naše ratne povijesti? Iako je ta udruga osnovana prije 30 godina sa sasvim drugim ciljem, a to je pomoć obiteljima ranjenima preminulih suboraca, kao i osiguravanje stipendija za njihovu djecu. Dogodilo se to još u jeku rata i prije no što se to zakonskim i drugim propisima bilo riješeno. Djeca u međuvremenu su odrasla, ni mnogih roditelja koji su zbog rata nadživjeli svoju djecu više nema. Ali udruga 128. i dalje djeluje, te svake godine obilazi mjesta stradavanja svojih pripadnika u Lici. Organizira sportske susrete, humanitarne akcije, donacije dječjoj bolnici, potres u Petrinji i sjeća se svih stradalih u Domovinskom ratu od Vukovara do Škabrnje zajedno sa svojom braćom po oružju diljem Hrvatske. Objavljeno na Facebook stranicama i na internet stranicama same udruge. Postrojbi njenim pripadnicima dodijeljena su brojna odlikovanja. Međutim, nije 128. jedina udruga koja okuplja veterane. Možda je među najstarijima takve vrste, ali ima ih puno, diljem Hrvatske. I gdje je problem? Problem je u tome što Zakon o braniteljima normira prava i statuse ratnih veterana, ali ne prepoznaje onaj dio udruga koje te ambicije nemaju. I to je vrlo bitno. Zašto? Zato što imamo puno udruga u Hrvatskoj koji bi trebali okupljati svoje veterane s ciljem zaštite
imena svojih postrojbi, ljudi koji dalje žele dati svoj doprinos društvu, ali isto tako prikupljati materijale o svom ratnom putu i njegovati tradiciju, to je svoje postrojbe. To je jako bitno, jer mnoge postrojbe demobilizacijom njihova imena, pogotovo u pričuvnom sastavu, su nestale, pogotovo pri ustroju Hrvatske vojske koja je srećom i zaslugom ušla u NATO. Ali moramo paziti da ne izbrišemo te postrojbe iz našega zaborava.